Hvaljni si Marija, braćo i sestre. Evo, podijelit ću sa vama jedno iskustvo koje smo proživjeli, odnosno proživljavamo. Iskustvo ogovaranja i klevetanja, evo, od raznih ljudi, pa čak i onih najbližih. I to nas baš jako boli i jako nam je teško. Zašto? Pa zato to sad traje već dosta dugo vremena, nije to odjedanput, ne, to traje sad zapravo već godinama, ne, evo ja ću to tako nastojati na neki način proći i te nekakve tvrdnje prikazati kao onakve kakve jesu, lažne, zato jer nisu istinite. I posebno nas je to dotaklo jučer u jednoj situaciji gdje je zapravo supruga u jednom razgovoru sa jednom osobom, zapravo sa dvije osobe, ali posebno sa jednom osobom, shvatila koliko nas ljudi trenutno ogovara i ružno govori o nama. I evo, to se događa zbog odnosa sa Karlinim roditeljima, znači sa roditeljima od moje supruge, koji evo trenutno nisu onakvi kakvi bi trebali biti i ne družimo se trenutno i malo smo napravili distancu u tom odnosu. I evo, navest ću vam, da sad puno ne duljim o tome, neke razloge zašto je to tako. I evo, kao što sam rekao, te neke tvrdnje koje smo čuli, znači svih ovih godina, pa i ovo posljednje vrijeme ću vrlo jednostavno razotkriti istinom. Evo, kao što se kaže, istinom posrami vraga, ne? Pa ako znamo da je laž đavolska, da je laž vražja, evo ja ću sada u ovom video zapisu, koliko će već trajati, istinom posramiti vraga. Jer Isus Krist je rekao, uistinu ako ste moji učenici, ostat ćete u mojoj riječi, upoznat ćete istinu, istina će vas osloboditi. Onaj čovjek koji živi u istini, on nikada ne može biti vezan, on nikada ne može biti zarobljen. On je slobodan uvijek i svagdje, od ljudskog obzira, od svega, od straha, od svega lošega. Jednostavno on je slobodan čovjek. Bogu sam zahvalan da mi živimo to iskustvo i da smo mi uistinu slobodni. Pa evo, počet ću sa time da prva laž, kako su nam Karlini kupili kuću. Znači mi smo prije 7,5 godina kupili kuću za koju smo dali novce već prije, kao nekakav avans, da smo dobili neki određeni popust. Evo to tako već godinama, ja sam to čuo na brojnim mjestima i od brojnih ljudi, tu tvrdnju više onako indirektno, to kako su nam Karlini kupili kuću. Evo to nije istina. Karlini roditelji su nama konkretno točno, znači u cent dali u ime Karlinog nasljedstva, jer ona je, za nju su kupili stan u Zagrebu dok je studirala, taj stan smo prodali i dok smo se doselili natrag u Hrvatsku smo od tih novaca kupili kuću. I oni su nam dali tada 74.000 eura. To je jako puno novaca. Evo ja od svojih roditelja nisam i neću naslijediti ništa, osim puno negativnoga i opet Bogu sam zahvalan na tome, ne moram ništa naslijediti. Evo, neki ljudi će naslijediti puno više od toga i evo ne znam da li njih roditelji onda porobljavaju i zarobljavaju sa tim iznosima koje im oni stavljaju u nasljeđe. To je dar, znamo što se radi sa darom. Dar kada nekome daš, daš mu ga od srca, trebao bi mu ga dati od srca, ne bi se trebao pozivati na to i rekao bih manipulirati. Mi smo jako zahvalni na tome. Ja prije ovog videa, prije nego što ovo sada govorim, nemoj misliti da sam nezahvalan. Ja već godinama, kao možda rijetko tko, ne znam da li iti jedno njihovo dijete na taj način to izgovara i otvoreno, konkretno i direktno i jasno iznosi ne samo Karlinim roditeljima, nego i drugim ljudima. Koliko sam ja zahvalan na tome i koliko su nam oni pomogli, evo, da stanemo na svoje, da imamo kuću i da se ne moramo brinuti po tom pitanju. Znači, jako smo zahvalni na tome, ali nije istina da su oni u potpunosti isplatili našu kuću. Evo, naša kuća je u to vrijeme koštala konkretno 100.000 eura. Znači, od tih 100.000 eura Karlini roditelji su isplatili 74% te kuće. 26% smo isplatili mi sami, ne? I evo, to je istina, vidite. Jako sam zahvalan na tome. Znači, to je prva laž, da su nam Karlini roditelji, kupili kuću i opremili ju, to su isto ljudi rekli da su je opremili, nisu.
kao što sam rekao, mi smo od uvijek zahvalni, jako zahvalni na tome. I druga laž je ta da govori se već dugo vremena o tome i da nam Karlini roditelji daju novce i da nam plaćaju naše račune. Mislim, to je tako besmisleno. Karlini roditelji nam nisu nikada dali i poklonili 1 cent ili platili bilo koji račun. A pritom ne mislim na rođendane, na to kad su došli gledati dijete dok se dijete rodi ili ne znam, na dječje imendane dok djeca ima imendan pa im daju neke novce za more. Znači, to neko nekome da. Ali mislim dati nekome novac, fizički, da su mi sada došli jedan dan onaki, donesi nam, ne znam, 100, 200, 500, 1000, 2000 eura i rekli evo vam, da imate, nisu nikada i Bogu hvala da nemamo potrebe za time. Isto tako kao što nam nikada nisu niti plaćali račune. Evo, to je druga laž. Treća laž, kako su nam Karlini roditelji kupili gradilišta koja mi posjedujemo. Evo, mi sada u međuvremenu posjedujemo 3 gradilišta i kupili smo si 1 komad zemlje koji će u budućnosti također postati gradilišta. Evo, s obzirom kako se trudimo i radimo obiteljski i imamo taj posao s jagodama, ja sam zaposlen u Austriji, moja supruga isto doprinosi, ne trošimo na gluposti, ne pušimo, ne pijemo, evo, nemamo televiziju doma, nemamo nikakve pretplate, živimo lijepo, živimo prekrasno, ne uskudijamo u ničemu, Bogu smo zahvalni na tome i možemo tokom godine, Bogu hvala, evo, Bog nam daje milost da možemo od svoga rada živjeti, ali i uštedjeti neke novce. I evo, mi smatramo da je pametno i mudro kupiti neku zemlju. Imamo 7 male djece, ta djeca će u budućnosti odrasti, postaće ljudi i oni će isto tražiti neki svoj komadić nečega i Bogu sam zahvalan na tome da evo možemo im pružiti nešto, da im možemo nešto kupiti, da u budućnosti nadam se će im to dobro doći. Nismo zarobljeni s time, ja to stalno govorim, da mi nismo zarobljeni s materijalnim i da mi ne zgrčemo, ne razmišljamo samo o tim novcima. Evo, stvaramo zajedno s Bogom. Ja smatram da mi dok stvaramo i dok radimo, da radimo na jedan blagoslovljen način i da nas Bog blagoslivlja. I evo, kupili smo znači ta 3 gradilišta i 1 komad zemlje. I ljudi govore da nam je to kupio Toni, Karlin tata. Mislim, to je takva nebuloza, i takva glupost, to je nevjerojatno, ne. Znam si ponekad misliti, otkud ljudima to pada na pamet, kako to bavi se svojim životom čovječe. 4. laž, kako su nam Karlini roditelji radili sve na jagodama. Znači sve, mislim, kako lako tako raditi jagode, ne, evo, oni nam sve rade, čuvaju djecu, beru jagode, ne znam, prodaju nam jagode, sade zajedno sa nama i sve. Iskreno, prvu godinu nam je Karlin tata jako puno pomogao, da njega nije bilo ne bismo uspjeli, mislim, on nam je bio stvarno oslonac i on je bio taj koji jako nam je puno pomogao. I to sam mu već bezbroj puta rekao, pa već tada, drugu godinu je također jako puno pomagao, manje nego prve godine, ali nam je svejedno i dalje jako puno pomagao. Uvijek nam je problem naći te berače i nekoga koga ćeš platiti da te neko pomogne, ali ljudi neće i ne žele raditi takav posao. Karlina mama je znala čuvati djecu, tada manje, jer ih je bilo manje i bili su manji, više je Karla, to je još nekako. I 3. godinu je jako malo brao, znači 5 godina smo već imamo jagode, ove godine je bila 5. godina. I 3. godinu je već brao jako malo. Onda čuvali su djecu više, znači on zajedno sa svojom suprugom. Prošle godine, znači 4. sezonu, nije brao niti malo, kažem 3. nije nam ništa pomagao, znači što se tiče jagoda, fizički na posao, znači već 3. godine. Čuvali su djecu, mislili smo da im je to radost, da im je to lijepo, pa ja bi bio presretan i blagoslovljen da mogu čuvati djecu, svoje unuke u budućnosti, da mogu pomoći svom djetetu. Nama je tada na taj način trebala pomoć, evo, ne financijska niti bilo što. To je znalo smetati recimo tada u tim trenucima Karlinoj braći, da zašto oni tako puno čuvaju našu djecu. A tu zapravo samo isplovljava ona ranjenost i ono disfunkcionalno u njima i u tim odnosima, zato oni zapravo nismo krivi, niti ja, niti Karla, niti naša djeca, zašto oni možda nisu ostvarili
i razvili odnos sa svojim roditeljima takav kakav su htjeli i kakav bi možda željeli. Evo, pa to je na taj način je to onako isprivljavalo kao naša djeca su bila problem. Dobro, evo, prošle godine čuvali su djecu jako puno, stvarno, i godinu prije, a prošle godine su ih čuvali stalno. Znači, ja i Karla smo se posvetili jagodama, prodaji, ja branju i Karlini su pazili djecu. Ove godine Karlini roditelji nisu radili ništa. Mi smo sve sami napravili. Znači, nitko nije čuvao našu djecu nikada, niti jedanput. Niko nam nije ubrao, niti imali smo neke ljude koji smo plaćali dvoje berača, troje ljudi koji su nam došli pomoći, oni su ubrali možda 150-200 kila. Sve drugo smo sami napravili. I znači, sve smo sami napravili ove godine. Znači, sa 7 djece. Nevjerojatno, Karla je trudna, Karla je mjesec i pol, 2 nakon poroda, ustajale su 4 ujutro zajedno sa mnom, išli bi brati jagode, onda bi išla doma hraniti djecu, brigati se oko njih, pripremati ih, ja bi jagode nabrao, dovezao bi ih doma, vago bi ih, zajedno smo ih prodavali, čudo što smo uspjeli sami, nevjerojatno. I to je baš bolno za nas, dok neko tako govori da su oni sve radili. Pa znate koliko tu posla ima. I onda dok te neko pomogne u tim trenucima, dok je sezona, dok ti je potrebno, pa tata i mama su ti, mislim, Karli, pa normalno da ti pomognu. To bi tak trebalo biti normalno. Ne bi trebalo biti normalno da su druga djeca ljubomorna na to. Zato tu ispliva zapravo ta disfunkcionalnost. Tu nismo problem ja i Karla i naša obitelj, nego nešto drugo. 6. laž. Kako Karlini roditelji stalno paze našu djecu. Zamisli stalno, ne? I oni u jednom trenutku jesu češće pazili našu djecu, ali znate što? Iskreno, dok se razgovaramo ovako ponekad s nekim ljudima i naglasit ću, jako nam puno ljudi prilazi, koji uopće nisu u vjeri, čovječe, znači svjetovni ljudi. Pa bake i dede, sve živo rade. Dolaze doma tim ljudima čistiti, imaju 1 ili 2 djece, konkretno te situacije na koje ja mislim, dolaze im doma čistiti, razvažaju im djecu, idu im u kupnjama, sve je živo, non stop paze, a mi 4, 5, 6, 7 djece, mislim, blagoslov bi ti trebao biti da čuvaš svog unuka i da, mislim, toliko bogatstva, toliko izobilja, toliko različitosti, mislim, znaš što znači dok neko kaže stalno, a to je malo Karlin tata, on se tako malo voli onako pohvaliti, lijepo je to. Neka se hvali, Bogu hvala, ali ipak je bitno biti u istini. Znači nisu stalno pazili našu djecu. Jedno vrijeme su ih često pazili. Stvarno, godinu i pol dana smo ih znali tu i tamo onako nekim razmacima stvarno češće ostaviti. A evo, sada ih ne paze već više od pol godine. I dobro nam je, vidimo da je još bolje. Ja se sjećam vremena dok sam govorio stvarno o ljubavi. Vidite kako Bog progovara poput proroka, posebno u Starom zavjetu, proroci u Starom zavjetu, kako Bog upozorava. Bog je njega i njih upozoravao i preko mene dok sam mu govorio, pa Toni, uživajte čovječe u unucima. Pa ja sam tad već govorio, to je prije 2 ili 3 godine bilo, mislim, znači vidite kako je onaj koji je naslojen na Boga uvijek ispred svog vremena. Bog ti daje nadahnuća. Ne mora se ništa čudesno događati u tvojom životu. Govorio sam, Toni, mi možemo sami. Ja sam znao da mi možemo sami. Ovo što smo napravili ove godine na jagodama, i to mislim, to je čudo. A sam rekao, ne želimo sami, pa mi vas želimo uključiti. Mi našu djecu vodimo k vama, pa ne sad samo zato je nama paše. Nama je prekrasno zajedno, mi sve posud idemo zajedno, mi nigdje ne idemo sami. Meni nije lijepo mi je ponekad samo s Karlom otići, vrijeme za nas sve. A nama je prekrasno unutar naše obitelji. Mi ne trebamo biti bez djece da bi mi bili radosni. Nama je unutar naše obitelji prekrasno. Njemu sam govorio, pa uživaj u tom vremenu. Uživaj u unucima, čovječe. To ti takav blagoslov, budi zahvalan, pa mi možemo sami, ali ne želimo sami, želimo te uključiti, tebe, tvoj suprug, pa želio bi bolje odnose sa Karlinom braćom, ali evo, ne možemo to na silu ostvariti, trudili smo se, trudimo se, ne ide, zato je nije tu problem, nije tu korijen je drugdje, ovo je na površini što se vidi, korijen problema leže negdje drugdje. I 7. laž. Kako je lako imati tako puno djece dok ti roditelji kupe kuću, dok ti roditelji daju novce i stalno paze djecu. Mislim, evo, ovo se odgovorilo zapravo u ovim prethodnim mojim, u mom prethodnom govoru.
debilizam. Nemam ništa drugo reći na to nego debilizam, pa nemaš vjerovati, to je, pa čak da je to sve tako, ne, znači da su nam apsolutno isplatili i kupili kuću u potpunosti, da nam stalno daju novce i da nam plaćaju sve račune i da paze stalno našu djecu. Koliko to brige, koliko to žrtve, pa mislim vi žene, pa vi znate koliko uništavate svoje tijelo svakim porodom. Ja sam bio 7 puta pokraj, mislim to je takva žrtva, to je takvo sebedarje, to je nevjerojatno. Pa ja svojoj ženi skidam kapu do poda, pa samo to, gdje su buđenja, gdje su bolesti, gdje je pospremanje za njima. Pa čovječe, njih 7, dok njima 7 samo odrežeš nokte svima, dok im opereš zube svima, dok pospremiš stol za svima njima, dok im daš doručak, ručak, večer, mi smo zahvalni na tome. Ali mislim takva stvar, pa ko da je to, pa nije to korov, pa da ga baciš, tu ne ide, on raste samo od sebe. Djeca se ne odgajaju samo od sebe. Ja sam primjer tome. Moj život je primjer tome. Ja se nisam odgojio samo od sebe. I moj život nije bio ispunjen radošću 35 godina. Dok me Bog nije dotaknuo, dok Bog nije uskrisio moj život u jednom trenutku, dok moja žena nije odlučila trpiti i patiti za mene. Neko je trebao trpiti, patiti, žrtvovati se da bi ja živio. Pa tako neko treba trpiti, patiti i žrtvovati se da bi naša djeca živjela. Kako je to primitivno reći tako nešto? 8. laž. Kako mi jagode ne bismo mogli odraditi bez Karlinih roditelja. To je izrekla žena od Karlinoga starijeg brata prije, ja mislim, 3 godine. Mislim da smo tad imali 4 djece, čekali rođenje 5. ili smo imali već 5, ne znam. To je izrekla za vrijeme jednog obiteljskog druženja i bilo mi je tad jako teško. Prvenstveno zbog toga jer sam znao da možemo, znao sam. Zato je realno gledam na svoj život. Evo, oni koji pratite moj kanal, možete zapravo vidjeti kako vrlo lako govorim o svojim slabostima. To je zbog toga jer sam ih svjestan, jer se borim protiv njih i nadilazim brojne. A ili isto tako sam svjestan svojih vrlina i svojih talenata, isto tako kao i talenata i vrlina koje ima moja supruga. Ja sam znao da mi to možemo. I to se vraćam na ono kako sam govorio o Karlinom tati, smo ih mi željeli uključiti u to. To je toliko iskustava, to je toliko avantura, to je toliko dogodovština koje će se prepričavati, pa vjerujem možda još generacijama, desetljećima nakon što ja i Karla otiđemo sa zemlje dok dođemo pred lice Gospodnje. Koliko je to avantura. Zamisli, koliko zapravo sam sebi uskraćuješ dok ne sudjeluješ u tome. Mi smo ih željeli uključiti, mi možemo bez toga. Znači, tada je to rekla dok smo imali 4 ili 5 djece, a evo, sada imamo 7 djece. Bog u tim trenucima kao da se želi narugati ponekad sa ljudima dok tako nekoga žele obezvrijediti, dok zapravo ne vjeruju u nekoga i ne gledaju ga onako kako bi ga trebali gledati, na onaj ispravan način. Bog kao da govori da istina, nisu to mogli sa 4 ili 5, evo mogu to sa 7 male djece. Znači najstarije dijete nam je imalo 8 godina i 5 mjeseci, dok smo jagode sada odrađivali, najmlađe dijete mjesec, pol dana, 7 djece. Mi smo to sve zajedno obiteljski napravili i uspjeli. Nabrali, razvozili, razvagali i prodali 2900 kila jagoda. I kažem opet, od tih 2900 kila, 200 kila su nam nabrali drugi ljudi, ovo ostalo smo nabrali ja, moja supruga i najstarije dijete Marta. Bogu hvala i slava na tome. Na kraju bih rekao da me jako žalosti to, a to je ljudsko, to je ljudsko. Ljudi su ponekad pokvareni. Koliko ljudi obezvrijeđuju i lažu i izmišljaju i ogovaraju i klevetaju onoga koji to nije zaslužio, čovječe. Mi se toliko razdajemo, toliko se žrtvujemo, toliko žrtve i sebedarja je prisutno u našem životu. To uspijevamo samo isključivo zbog toga, zato to sve radimo zajedno, obiteljski, u zajedništvu, sa Bogom. Bog je rekao preko svetoga Pavla, ako je Bog s nama, ko će protiv nas? Mi to živimo. Mi takva iskustva doživljavamo u zajedništvu s Bogom, ali ta iskustva svoj korijen imaju u žrtvi, u sebedarju. Moja supruga, dok smo imali 5 djece, trudna, čekali smo 5. dijete, trudna, 2-3 mjeseca prije poroda, ide sa 50 kila jagoda na plac u Čakovec, ljudi ugledaju, druge žene dok su trudne, pazi ih 2-3, ne mogu se pomaknuti iz kreveta, neke tetoše ih, sve je to u redu, sve je to lijepo. Samo hoću reći,
Pa kako možeš pred takvim čudom reći tako sablažnjavajuće stvari, tvrditi tako nešto? Kako možeš obezvređivati takvu ženu, takvu vjeru, takvu volju, takvu snagu? Ove godine, mjesec pol dana nakon poroda, pa znate koliko je babinje nakon poroda? Ona se ne uspijeva odmarati, makar se ja žrtvujem i razdajem i makar bi ja bio najsretniji čovjek na svijetu da mogu napraviti da ne mora niš raditi 2 mjeseca nakon poroda. Ali realnost u našem životu je drugačija, s obzirom da sve sami radimo. Ona jednostavno ne može to, ne može se odmarati i ne mogu niti ja, ali ja sam tu totalno nebitan. I ništa, ideš zajedno s Bogom, teško ti, umoran si, krepana je, umorna je, ali ide. Diže se u 4 ujutro sa mnom, ide brati jagode 2,5, 3 sata dok se djeca ne probude. Onda ide doma djecu nahraniti, spremiti ih, 7 djece i brinuti se za njih. Na sebe uopće ne misli. Onda ih sprema i priprema i oblači dok ja važem jagode, 150-200 kila jagoda, dok ih natovarim u naš kombi, u našeg vitija. Idemo zajedno sa 7 djece razvoziti te jagode, zajedno, radosni, sretni, blagoslovljeni, umorni, krepani, a i djeca su se jako puno odricala. Pa kako te nije Boga strah, čovječe? Pa dok dođeš pred Boga odgovarat ćeš za te riječi, za ta klevetanja, za ta ogovaranja ružna. Posveti se sebi i svojoj obitelji. Brini o sebi. Nemoj gledati drugoga, nemoj ogovarati drugoga, nemoj promišljati o drugome, čovječe. Brini se za sebe. Kakva je tvoja obitelj? Kakva su tvoja djeca? Pa da li si ti iskren i autentičan? Koliko ima iskrenosti u tvom životu? Koliko dvoličnosti, čovječe? Koliko često puta si dvoličan? Ako si dvoličan, pa preobrati se, čovječe. Pokaj se, ispovijedi se i budi blagoslovljen, živi u istini. Bog ti želi darovati jednak autoritet poput meni i mojoj supruzi, da možeš svakome pogledati u oči i da možeš istinom posramiti vraga u svakoj situaciji, bez iznimke. Onaj koji živi u istini, on nikada neće spustiti pogled dolje. On će poput blaženog Alojzija Stepinca, kada je okružen u sudnici s onim životinjama, kakve komunisti jesu bili, sa onim zlotvorima, on će uvijek imati uzdignuto čelo i reći će: savjest mi je čista. I nama je savjest čista. Ali ono što me možda najviše boli, što je nedavno rekla Karlina mama u jednom trenu, i onda se mislim ko je tu lud, kad kaže mojoj ženi, svojoj kćeri koja je rodila 7 djece, koja je moj život pretvorila u čudo, moj život je svjedočanstvo svaki dan, čudo na čudima, ali toga ne bi bilo bez vjere jedne, bez lude vjere, kakvu je vjeru moja žena imala i bez strpljenja. I onda moja punica kaže mojoj ženi: gdje je tebi Bog? Koji Bog? Onaj Bog u kojeg mi vjerujemo, Isus Krist, da on je milosrdan. I stvar je u tome da moja žena njima niti nema što oprostiti. Ona im je već oprostila odavno. Pa ja živim s njom, pa ja čujem sve što ona govori. Ona ne govori ružno o njima, ona je ranjena. Oni su je ranili i povrijedili. Vidite, toliko toga imam što bi sad mogao reći, ali neću. Kaže 4. Božja zapovjed: poštuj oca i majku, da dugo živiš i da ti dobro bude na zemlji. Oni nisu moji otac i majka, ali evo, poštujemo ih u tom. I svog oca poštujem i neću iznositi prljavštine niti o njima, niti o njemu. Ali je žalosno da roditelji izazivaju i dovode svoju djecu u ovakve situacije. To je žalosno. Roditelji bi trebali donositi blagoslov u živote svoje djece. Evo, meni moje supruzi je od jučer na večer, od 7 na večer pa do danas, evo sada je negdje 6 sati popodne, jako teško, baš mučnina, baš muka, težina i na mojem srcu i na njezinom srcu. Ali ne damo se, nećemo se posvađati, nadići ćemo sve poteškoće, bar smo mi naviknuti na to. Ali evo, ne znam, stvarno ponekad se pitam dok neko kaže takve stvari, pa u kojeg Boga ti vjeruješ? Kakav je tvoj Bog? Isus Krist je milosrdan, on uvijek poziva na pravi, ali Isus Krist poziva na zaokret.
na promjenu svog života, čovječe. Isus Krist te poziva da gledaš sebe, da izvadiš brvnu iz svoga oka, a tek onda vadiš trn iz oka brata svoga. Na to te poziva Isus. Poziva te da mijenjaš sebe, ne da mijenjaš drugoga. Poziva te da ljubiš, da se daješ, da se žrtvuješ, da ne prebacuješ ljagu svoga života na svoju djecu ili na druge ljude, da se ne opravdavaš, nego da budeš autentičan kršćanin, da budeš zreo, da se susretneš sa svojim slabostima i da ih nadilaziš u zajedništvu s njim i u milostima i u sakramentima koje nam je ostavio u Majki Crkvi. Često puta roditelji manipuliraju. Ja sam to iskusio u odnosu sa svojim ocem i dalje se to događa. A evo vidim i da se to događa i u odnosu Karline mame prema Karli. Manipuliranje sa osjećajima, sa krivnjom. I to nije dobro. To ne bi trebali raditi. Trebali bi biti blagoslov svoje djeci. Ja se nadam da ja jednoga dana to neću učiniti. Mislim da neću, zato je se već sada znam ispričati svoje djeci i sada ponekad dok mi je teško znam im reći oprosti. Jednostavno ponekad to ne znam niti objasniti, niti sebi, a ne bi znao vjerojatno niti drugome. Ali ono što znam jednostavno da znam doći i znam reći oprosti, žao mi je, ja sam kriv. Nisi ti kriv, nisi ti kriva, to je moja slabost. I ako u čemu ja mogu biti primjer, onda mogu biti primjer u tome. I to oni koji žive sa mnom i koji su okruženi oko mene znaju da je to itekako istina, to što sada govorim. Kažem da dugo vremena već nismo u odnosu sa Karlinima, već više od pola godine. Mi smo u odnosu, ne družimo se. Evo, ponekad je potrebna ta distanca. Laž i manipulacija je kada se izvrće istina, a istina je ta da nemamo obavezu biti u odnosu s nekim ko u određenom trenutku života loše utječe na tebe i čije prisustvo ne djeluje dobro u tvom životu. Znači, mislim da bi trebali da nas dvoličnost i laž i tobože dobri odnosi, ako je dobar odnos biti u društvu nekoga i smješkati mu se lice i onda nakon što on otiđe ili nekoliko dana nakon toga ogovarati tu osobu, ja takav ne želim biti, ja takav neću biti. Jedanput je supruga rekla ti ne možeš biti takav, mogu biti takav, ali ne želim biti takav. Želim biti autentičan, želim biti iskren. Evo, ponekad je potrebno napraviti taj razmak, tu distancu, ponekad je potrebno promisliti o nekim stvarima i stvoriti put i stvoriti mogućnosti i otvoriti puteve za neke nove odnose, za nešto novo. Kao u Kani Galilejskoj, dok je Isus rekao da se isprazne one zdjele u potpunosti, napune vodom, voda koja je bez mirisa, bez okusa, da bi onog trena, znači potrebno je isprazniti to loše, to dijabolično, te laži, ta pretvaranja, prenemaganja i glumljenja u susretima. I potrebno je biti iskren i otvoren i cijeniti taj susret i prepoznati bogatstvo i radost u njemu. Koliko je to blagoslov, koliko je čezno za time. Pa ja sam cijeli život čezno za time. Cijeli život. Cijeli život sam bio usamljen dok mi Bog nije poslao moju suprugu. Kako to danas mnogi obezvrijeđuju, kako misliš da može biti blagoslovljeno da samo jedni s drugima se dodvoravamo, donosimo poklone na neka druženja, jedva čekamo kad ćemo otići već, pa podruži se jedanput godišnje s nekim iz svoje obitelji, ali neka to bude u istini, neka bude blagoslovljeno, porazgovaraj se sa tom osobom. Ja ne poznajem svoju sestru, svoga brata, zato jer se nikad u životu nisam s njima iskreno razgovarao. Vidite kako to prokletstvo u obitelji ima svoj konkretan začetak. Komunizam u mojoj obitelji. Isto tako ne poznajem niti Karlinog starijeg brata, a niti mlađega, niti njihove žene, niti njihovu djecu. Zato jer se ni sa njima nisam nikada baš iskreno porazgovarao.
Onako, da bi se ono razgovaralo, ne o glupostima, ne o poslu, ne o vremenu, ne o novcima, ne o ne znam čemu, nego ono, kako si? Da me pitaš nešto osobno, ono, nešto što te zanima u mom životu, da ja tebi postavim neko pitanje, možda tebi moje iskustvo može pomoći, možda te Bog baš preko njega želi izliječiti, a možda mene upravo tvoje iskustvo može izliječiti i blagosloviti, biti na blagoslov. Pa ja sam Karlom starijem bratu jedanput napisao tako jedno prekrasno pismo prodaje osiguranje i dok je supruga išla nositi policu i bio sam se nešto rasrdio na jednu situaciju i mislio sam da neću uopće osigurati auto kod njega, da ću mu još vratiti neke novce koje mi je na prethodnom osiguranju dao neki popust. Ali nisam odabrao đavlovo, odabrao sam Božje. Otišao sam osigurati auto, zahvalili smo mu na tom popustu, zahvalili smo mu i na tom popustu koji nam je taj put dao. A sam mu tada u jedno naše svjedočanstvo, kada smo svjedočili u glasniku Srca Isusova, stavio jedno malo pismo gdje sam mu izrekao i napisao prekrasne stvari. Ja bi bio presretan da meni neko napiše tako pismo i da mi neko izrekne takve stvari. I gdje sam pozvao zapravo na susret, na to zajedništvo, gdje sam mu izrazio kako u njegovom životu prepoznajem brojne talente i nekoliko poruka sam mu jedanput bio napisao, ali ne ide, jer nije problem u nama, djeci, problem je u roditeljima. Pa neće u budućnosti moja djeca biti kriva ako oni neće imati odnos između sebe. Ja ću biti kriv. Ja sam usađivao u njih, ja pišem po njihovim praznim stranicama, djeca su prazna bilježica po kojima ja pišem, gdje ja ispisujem te retke. I vrlo dobro će se u budućnosti vidjeti što sam i kako živio i što sam ne govorio, nego što sam živio. Pa tako i u ovoj situaciji. Tako da evo, vidite kako je to ludost, živjeti u laži i kako u tome nema ničeg blagoslovljenoga. I evo, imao sam potrebu ovo izreći, jer evo, baš je bolno za našu obitelj i teško nam je, ali evo, nadići ćemo i to sa Bogom i nadam se da oni koji će ovo čuti, da će ih potaknuti na iskren odnos unutar obitelji u kojima žive, u kojima su odrasli. Ako neke situacije nisu dobre, pa mijenjajte to dok još imate vremena, trudite se, svi se trebaju truditi, ali evo, ponekad na neke stvari ipak već više ne možemo utjecati. Tako da nadam se da evo, Bog će nekoga potaknuti da svoj život gradi isključivo sa Isusom i da svoje odnose gradi i živi isključivo sa Isusom i da nikada, ama baš nikada, ne ugovaramo i ne klevećemo, jer to je đavolski, čovječe. Ako govaraš i ako klevećeš, pa ti si u smrtnom grijehu, čovječe, pa propašćeš. Ako se ne ispovjediš, propašćeš, pa to te ne govorim ja, to ti kaže Biblija. Propašćeš, čovječe. Nemoj ogovarati, nemoj klevetati, bavi se svojim životom. Nemoj drugima nanositi boli i takva iskustva, evo, kao što su nama konkretno sada stvarno cijeli jedan dan, nam je baš teško. To su drugi krivi, to drugi nose sada na svojoj duši, oni će pred Bogom odgovarati za to. Nemoj to činiti. Živi u istini, mijenjaj sebe, gledaj sebe i mijenjaj svoj život dok imaš vremena. Ispovedaj se često, idi u crkvu, moli Boga, razgovaraj se s njim, pa neka ti ukaže na ono što trebaš mijenjati, čovječe. Ponizi se. Poniznost prethodi Božje proslave. I ljubi one koji su ti darovani, čovječe. Ljubi one koji su ti darovani. Evo, to je to. Ovo je jedan malo duži video, ali vjerujem da je potreban. Božji blagoslov.